Jučer smo imali jedan najljepši prikaz davanja košarice u hrvatskoj politici, kada je stranka Možemo dala košaricu dvije stranke, ja to moram spomenuti. Dali su to SDP-u, dakle gdje su ponizili SDP na jedan neviđen način, ali su dali košaricu i stranci Most. Ja ću posjetiti hrvatske glasače da je Most već mjesecima zagovarao ideološki moratorij i da se nuzdio stranci Možemo, ali Možemo im je dao ovo što ja držim u ruci, to je košarica. Dakle, Peđa Grbin i Božo Petrov su Osandre Penčić i gospodina Tomaševića dobili košaricu. To je ono što je bitno. A sad malo pojašnjenje što se događalo u stranci Možemo jučer, odnosno ovih tjedana. Dakle, nikada se koalicije ne sklapaju na neviđeno, nego se uvijek sklapaju, dakle, prema potencijalnim mandatima. Ono što je bilo ponuđeno stranci Možemo od strane SDP-a, stranci Možemo nije odgovarala. Njihova računica da oni mogu dobiti jednako mandata, ali čak nešto više mandata samostalno nego u koaliciji, a u tom, a ne mogu preuzeti vlast, toga su svjesni i u SDP-u i u stranci Možemo, i on je odluka, ajmo se onda boriti u našem dijelu političkog spektra i biti jači od stranke SDP. Pa onda može za 5 godina pokušati urišati na, znači na Hrvatsku, odnosno na vlast u Hrvatskoj. Dakle, to je ono što je bitno. Ono što je bilo ponuđeno, dakle, njima nije odgovaralo. Razgovaralo se o pozicijama, o mjestima, o nositeljima lista i to stranci Možemo nije odgovaralo. Dakle, jučer je Možemo dao košaricu stranci Most koja je zagovarala ideološki moratorij i nudila se stranci Možemo i naravno SDP. Kako je zauzvanja dva mandata isto je preferirao samostalno, jel bilo da ne izbore? Ne bojite li se da će možda i oni dati košaricu u Hrvatskoj komunističanskoj stranci? Dakle, ne bojim se. Ja sam dokazao i u proteklim mandatima kad su mnogi ljudi prognozirali da će stranke koje ja, kojima sam bio član, da neće biti parlamentarne, bile su parlamentarne, tako da u tom smislu me nije strah.